Hvala što pratite Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Maestro Vladimir Krančević puno je više od dirigenta. On je glazbenik koji se iskreno divi glazbi, najinformiraniji je u svojoj okolini i sve provjerava iz prve ruke. Pred njim je finale popularnog televizijskog šoa do posljednjeg zbora, zatim nagrada Porin koja mu se ove godine dodjeljuje za životno dijelo, kao i... Dv... 15. festival Svetoga Marka koji se ovoga tjedna odvija pod njegovim vodstvom. Dovoljno razloga da ga pozovemo u večerašnju emisiju. Dobro vam večer i dobrodošli. Hvala vam lijepa, dobra večer vama i gledateljima Hrvatske televizije. Evo da krenemo od vaših početaka, vi ste rođeni u Zagrebu, u Zagrebu ste i proveli svoju mladost, djetinjstvo, studirali ste na muzičkoj akademiji u Zagrebu, Sva, sav radni vijek možemo reći i proveli ovdje, ali vaše odrastanje je također vezano s jedan manji gradić u Hrvatskoj, to su Križevci. Pa da nam kažete koliko su Križevci Evo, obilježili vas kao osobu i vaš pogled prema glazbi i ta potreba da uvijek iznova dijelite ljubav prema glazbi sa ljudima koji možda nemaju priliku u tobe se sami upoznati. Pa to, puno ste toga e, nabrojili i e, sve je točno što ste rekli. Naime, e, ja sam rođen u Zagrebu i na toj adresi sam još i danas. Dakle, od djetinstva do starosti, mogu tako reći. A Križevci, tu su bili moja baka i djet e, po mamini roditelji. I tu sam ja provodio u svom e, djetinstvu čitavo vrijeme, manje više. A kad je počela škola, onda sam veliki dio e, praznika zimskih, onda nije bilo božićnih praznika, nego zimski praznici, pa ljetni praznici, to je sve bilo u Križevcima. Oni su odredili moj mogu slobodno reći životni put. To je malo neobična scena bila. Ja sam se igrao po podu, imam četiri i pol godine stariju sestru. Nešto sam vukao neke automobile ili željeznice ili ne znam što. I čuo sam da se pripovjeda u društvu kak Stanka, moja sestra, mora apsolutno ići učiti klavir. Ne, onda je bio običaj da u svakoj normalnoj građanskoj kući čiji mora svirati klavir. No, ja sam to čuo i počeo sam se derati da hoću i ja učiti klavir. oni su rekli, ma učeš ti učiti klavir? Ne, ne, ja hoću, hoću, hoću. I tako sam ja počeo učiti klavir kod iste profesorice Štefanije Heruc, kod koje je počeo i Dubravko Detoni, koji je isto tada bio u Križevcima. On je I rođeni Križevčan. I tu sam ja, kako se ono kaže, nagazio ludi kamen. E, e, slučaj je htio da sam ja... E, ljetovanja i zimovanja u križecima iskoristio od 48. godine da sam počeo svirati i orgulje u crkvi na misama. A onda kako je taj poriv vjerojatno postojao u meni, počeo sam voditi najprije e, djevojački zbor, a onda poslije i mješoviti zbor. Jednom mi je na misi dirigirao profesor Marjan Zuber. To je de facto moj prvi dirigent u životu koji je meni dirigirao. To je bilo negdje 48. ili 49. godine. I sjećam se njegovog komentara koji je rekao, a ko će nam svirati orgulje? Pa rekli su, tu je orguljaš. Pa veli, taj mali bude svira orgulje. Ja sam tada imao 12 godina. I tu sam ja počeo voditi zbor. I da još završim taj križevački period, tu sam ja 952. godine. Dakle, pred 61. godinu sa ljudima koji su do 8. na večer bili u polju želi, kopali, okapali i tako dalje. Suludo počeo za crkveni god, to je sveta Ana 26.7. vježbati Handlovu aleluju. I moja prva Handlova aleluja je bila 52. godine sa potpunim amaterima koji su ju tako perfektno naučili da uopće nisu po notama pjevali. jezda da smo radili od pol osam do negdje jedanaest na večer a u godinim dionicama su mi pomagali tadašnji župnik, jedan sjajan svečernik, doktor Stjepan Krančić i Mio Pavišić. Oni su imali sjajne glasove, pa su malo muške poduprili. I eto tako je de facto, taj, ti križevci su bili e, e, mjesto gdje je de facto počeo moj, moje muzičko opredjeljenje koje se je kasnije razvilo školovanjem u... Zagrebu, različitim mjestima i tako dalje. O tome ćemo možda poslije malo pričati. Evo, malo da preskočimo onda sve do ovih studentskih dana. Vi ste za studiju, za glavni predmet odabrali klavir i diplomirali klavir na Muzičku akademiju u Zagrebu u klasi Vladislava Šabane i započeli solističku, pjanističku karijeru. Jest. No, vrlo brzo se odlučujete za dirigiranje i zapravo potpuno prestajete nastupati javno kao pjanist. Zbog čega? Jest. Ja sam paralelno stalno koketirao sa dirigiranjem. Još od Još sa od ali Križevac. to je osjetio i profesor Šaban. E, I profesor Šaban e, je bio fantastičan profesor. I on je e, puno vidjevši moj afinitet prema raznorodnoj glazbenoj literaturi on je mene upučivao i svirao mi primjere, recimo iz Wagnera, iz Verdija, iz opera. Znate, na uh, satu klavira, pa tu imate frazu takvu, ovo, ovo možete primijeniti ovdje i tako dalje. I ja sam vam uh, uh, tu de facto već bio jako blizu svega. A uh, upisao sam i dirigiranje obligatno kod profesora Zlatića koji me je silno nagovarao, dajte, prešaltajte pre, se, e, odite na dirigiranje. To on je bio isto jedan fantastičan e, profesor. I od profesora Šabana sam ja dobio preko 300 ovih tašen partitura e, koje njemu više nisu trebale, a on je vidio da mene to interesira i on je to meni poklonio. I ja to još danas, su to dragocene partiture iz kojih ja mnoge stvari još i dirigiram. A kako je on bio vrlo pedantan, on je u te partiture upisivao kad je bio na probama Cauna, e, e, pa, e, pa Pandopula, upisivao je detalje koje su oni tražili u interpretaciji pojedinih, recimo, Beethovenovih simfonija. I tako je taj dragocjeni materijal meni došao još kao studentu klavira. A nesretni slučaj htio da sam ja... E, žurio na jednu sjednicu nastavničkog vijeća, ja sam tada radio u četvrtoj gimnaziji, četvrta i prva, to su bile današnji mimara gimnazije. Ja sam tamo bio profesor e, glazbene umjetnosti, kak se taj zvao predmet, glazbena i likovna umjetnost. I e, tada nije moguće bilo, odnosno bilo je teško zakasniti na sjednicu nastavničkog vijeća. I ja sam malo kasnio. Mislim bio sam kratak s vremenom i žurio sam u onaj vestibilu unutra, tamo je bio onaj željezni otirač. Popiknuo sam se, pao sam, bio sam e, očito malo precežak i lupio sam rukom u kamen. I još sam, ja mislio da sam na tu plakati za solistički koncert su bili objepljeni u Zagrebu. U Glazbenom sam za 14 dana morao imati solistički koncert klavirski. I E, pokraj mene je sjedila profesorica Martinčić koja je, e, čiji suprug je bio šef rengenologije na vojnoj bolnici, veli Braco je dežuran, idemo gore, ja se nisam dao, idemo, idemo i došli smo gore, I on veli, ma nije, pretežak je, nabio se malo. A, a, praste, pretežak, to je bilo pola današnjeg mog izgleda. I e, on, e, ovaj, kaže mu jedan drugi kolega, daj slikaj, Ruku svira klavir da vidimo kakva je slika i slikali su ruku to je bila osnavi kularis lađasta kostu jedna od osam zapešenih kostiju tri i pol mjeseca sam ja svaka tri tjedna mijenjao gips dok je to završilo i gibivost globa nije ostala Uredna da tako kažem medicinski uredna i onda sam se ja mm, već sa gipsom sam odkorepetirao Dom Paskvala, kojeg sam dirigirao e, onda e, sa gipsom na ruci u e, Splitskoj operi. I e, ja sam posle još pratio pjevače, ali solistički više nisam nastupio. Što se tiče profesionalne karijere, treba reći da ste bili direktor glazbene škole Vatroslav Lisinski u Zagrebu. To je moje divno razdoblje. razdoblje. Opće, znate, možete sad sve nabrojiti, E, meni je u svakom mom poslu bilo lijepo. Ja svaki taj segment e, gdje sam e, bio u prvoj i četvrtoj gimnaziji, u rapskoj osnovnoj školi, u glazbenoj školi e, Lisinski gdje sam bio i direktor. Meni je svugdje bilo lijepo. Svugdje su ti kolektivi bili inspirativni, e, puni inicijative, puni dobre volje. Ja se sa najvećom sjetom i radošću sjećam svih tih svojih mjesta. Evo da nam onda i ove ostale vaše postoje na putu. Evo, to, to ono je su... došao Goran Kovačić. Evo. Goran Kovačić koji je apsolutno dio mog života. To je, to je ostala jedna veza nevidljiva još i dan danas sa uh, jednom... Nizom generacijom ne, zapravo ne, amaterskih pjevača. Jednom generacijom prekrasnih uh, ljudi, pjevača. intelektualaca, sjajnih. Onda je tu bilo mješoviti zbor Hrvatske radio televizije, simfonijski orkestar Hrvatske radio televizije, pa u Beogradu na RTB-u sam isto bio šef tri godine i onda sam bio opere u, direktor opere Hrvatsko u Zagrebu osam godina, dva puna mandata. I eto, sad kad sam i u muzičkoj akademiji, 29 godina. Ja nisam nikad prekidao posao u muzičkoj akademiji. Ja sam uvijek ostao u muzičkoj akademiji, uspjevao sam to nekako sve uskladiti. Evo, nastavit ćemo razgovor nakon što pogledamo ovaj insert koji se odnosi na vašu višegodišnju djelatnost kao voditelja Akademskog zbora, Ivan Goran Kovačić. Znači, to je rad sa materima i to je jedan ovako širi spektar širenja e, ljubavi prema glazbi. Pogledajmo ovom. su pjevali Goranovci pod vašim vodstvom, preuzeli ste ih 1974. U kakvoj fazi ste ih zapravo preuzeli? Koje su bile metode stvaranja takvog jednog profesionalnog izvođačkog tijela od praktički amaterskih glazbenika? Oni su se vratili iz Sjedinjenih američkih država, s jedne velike turneje. I ostalo ih je u zboru, kad sam ih ja, 1974. u jesen primio, negdje oko 35 četiri, šest, sedam, tako. Kad ih je bilo tri sedam na probi, a ja, uvijek neko fali od, u amacerskom zboru, e, tri sedam na probi, ja sam mislio da ih je jako puno. I meni je postalo jasno, to su bili odlični pjevači. Ti koji su ostali, to su bili jako dobri pjevači. I nisam znao šta u prvom momentu učiniti. Dolazili su nastupi, želja za afirmacijom. I ja sam se odlučio da mm, moramo skrenuti na drugu stranu. Dakle, ići u velike projekte. S tim se jedino možete jako istaknuti. Ono kad I napredovati. Imate... Je, i napredovati. Kad imate zborski program sa 18 točaka ili 15 ili tako dalje, to je školska produkcija, ali tam je svaki svaku točku svira drugi učenik, pa je onda kroz to interesantnije. I tako je došla 75. godina i zbor je tako došao na 40-45 ljudi i ja sam e, se odlučio raditi Mokrančevu liturgiju. Dakle, to je jedan sat akapela pjevanja. Idealno, medicina za zbor. Tu čujete sve. Morate samo slušati, Ne treba tu nikakve specijalne metode. Slušat da bude čisti akord. Ako je čista akord, onda je sve u redu. I mi smo na, imali dva koncerta. Prvi je bio početkom šestog mjeseca. To je bila krcata Sveta Katarina. Krcata. A drugi je bio moj uprava zbora, na čelu koje je bio Bruno Krnjak, jedan sjajan momak, tada momak. E, I odlučili su se za Zagrebačku katedralu. Ja njima velim, a kuda idete u Zagrebačku katedralu? Pa ko će to napuniti? To je nemoguće. To je ogroman prostor. Ne, ne, vidjet ćete, to će biti puno. 31 tjedna iza. I mi vam održimo probu u Zagrebačkoj katedrali. Bilo nas je 52. Troje. U meni je bio ogroman zbor prema onih 35. I ja izađem van, tad sam ja bio rauher, pušač, i zapalim cigaretu, izađem pred katedralu sa dotičnim mojim predsjednikom i vidim jedna masa svijeta Bakačevom ulicom ide gore. U kolonama. Znate, ono kod ok daje proštenje. Ja velim, Bruno, a kud idu ti ljudi? Veli na naš koncert. Ma ja velim, ti se zafrkavaš. Ne, ne, veli na naš koncert uglavnom 3200 prodanih karata. To je bilo to je bilo zbilja, jedna svečanost i o tom su pisale sve moguće novine sve do, do Makedonije, do Slovenije, do sve sve znate onda je onaj Tanjuk bio pa je to javio vijest e, da su zagrebački studenti izveli mokrančevu liturgiju i tako dalje. I tako vam je e, počela de facto naša da kažem, karijera. Te iste godine je došao moca Rekvijem sa Matačićem, pa je došla Dubravka paserska suita Gotovčeva sa Bašićem, pa je došla Mala Flora Mi ne Mala Flora Mi, da, Mala Flora Mi koncertno sa Papandopulom, on je bio dirigent, i onda je došla Glorija Vivaldijeva E, najprije sam ju ja dirigirao, poslije je dirigirao e, maestro Horvat i tako je krenulo. Zbor je postao, to se samo su e, kao pritoke, znate, dok, dok raste e, vodostaj e, matice rijeke, samo su dolazili. I mi smo već e, negdje za godinu i nešto e, mjeseci imali sto članova. I, e, i poslije smo imali 150 na papiru, a 120 ih je obično nastupalo. 120 u Zagrebu je obično nastupalo i to je bila jedna konstantna formacija fantastičnih ljudi. To je nezaboravna generacija. Ja sam imao, recimo kad sam snimao 82. godine Hrvatsku misu, tri ja sam imao 30 tenora, jedan bolji od drugoga. Što je danas teško pa je to sporovima. Tad su dolazile još tvrde ploče. Snimali sam svoju portrej ploču, pa smo Gloriju sa majestrom Horvatom živa snimka je i zašla. Pa smo snimili Hrvatsku misu koju smo prvo izveli u Dubrovniku, pa onda poslije u Zagrebu, Sisku, Karlovcu i posle toga u Ljubljani. Pa su došli nastupi sa velikim dirigentima kao što je bio Kurt Mazur, deveta simfonija, Serge Baudot, Trojanci, Berliozovi, Pinkas Steinberg je san ljetne noći Mendelsona dirigirao s njima. Oni su pa Hans Graf, pa Ernst Merzendorfer, pa naši velikani, maestro Horvat Bašić i Matačić. Ne, oni su njih zbilja obožavali. Zbilja, mogu reći da ja njih i s njima sam prijatelj bio i jesam još uvijek majstor Horvat je živ i ovaj, oni su taj zbor zbilja voljeli i to je bila jedna, jedan fluid koji je između njih i tih velikih majstora postojao i to je bilo međusobno razumijevanje i zato su sve te izvedbe bile, mogu slobodno reći, iznimne. I vi ste ostali vjerni njima, iako niste više bili službeno šef, dirigent, nakon što ste preuzeli neke druge dužnosti, vraćali ste se koronovcima, yes. angažirali ste ih uvijek u svakoj yes. prilici yes. i Oni su recimo bili, okolo. možemo slobodno reći, rezidentni ansambl varaždinski baroknih večeri, gdje sam ja bio 36 godina Eto. umjetnički šef. I oni su tamo zaista obilježili jednu, jednu eru, da tako kažem, Vivaldijeve glorije, Mateus Mateu Pasija prva u Varaždinu 79. s maestrom Horvatom i tako dalje da ne nabrajamo. Evo baš smo uh, preskočili ovu najdužu vašu funkciju da. na jednom istaknutom mjestu umjetnički voditelj varaždinskih baroknih večeri od osnutka, osnutka sedamdeset do devedeset šest ne do 2006. 2006. pardon da trideset godina a devedeset se slavila 25. pet godišnjica baroknih večeri u varaždinskoj katedrali izvodili ste između ostalog i hendlovu e, aleluju. aleluju iz mesese sad ćemo to je, i vidjeti, to je nekako 10. Amblematska da tako kažem skladba u, u mojem životu. Da. Ona me prati od početka. prekrasna Varaždinska katedrala, poprište, inače glavnine programa Varaždinskih baroknih večeri od osnutka 71. do danas. Zadržao se festival, kako je bilo zapravo u počecima stvarati iz ničega jedan festival barokne glazbe koji je u istinu ključno obilježio i nekako usmjerio, tvor, usmjerio. Da, taj festival koji se održao tematski sve do današnjih dana, što nije slučaj sa ostalim festivalima, barem glazbenim u Hrvatskoj, koji ovako kroz desetljeća uglavnom mijenjaju svoje perspektive i tematske odrednice. Je, to mislim da je taj festival m, i počeo je skromno, tri priredbe. Tri priredbe e, i na drugoj drugim baroknim večerima već malo više. Poslije se to razvilo i na čitavu okolicu. Danas je to e, prešlo i u neozemstvo, u zemlje e, koje su partner, pa u druge e, evropske, čak i e, izvan evropskih zemalja imate e, pojedine koncerte baroknih večeri. Dakle, to se sad jako razgranalo i nabujalo. Mi smo imali stajalište sljedeće, da dozvoljavamo viđenje baroka svima. I onim povijesno I onim autentičnim, povijesno i onim romantiziranim. I uh, povijesno onesvještenim, kako uh, u žargonu još govore. Dakle, uh, uh, sve je bilo dozvoljeno. Jedna Mateus Pasija, maestra Horvata, je bila fantastična, nezaboravna. Iako on nije bio I nositelj on, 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 te povijesno osvještene interpretacije. Ali to je danas trend svugdje u svijetu. Vi imate u, i Berlinska finharmonija svira Johannes Pasiju i u Beču imate toga, a imate i ovo. Imali smo i mi. Mi smo imali, recimo, Viljama Kristija smo imali e, u, na baroknim večerima s onim fantastičnim ansamblom Les Arts on Onda ste imali Le Parlement de Musique koji je sad nedugo opet bio ponovno i otvarao barokne večeri. Dakle, bilo je sjajnih ansambala i nek se vidi sve što ko nudi i za, svakog, i za svakoga ima mjesta. Ta glazba je tako fantastična da ju ne treba stavljati u zatvorene kućice. I neću nikad zaboraviti kad su na konferenciji za štampu pitali Catherine McIntosh, koja je korifeja autentičnog tumačenja baroka, pitali kako ona gleda na izvedbu Baha na klaviru i na današnjoj, normalnoj, pod navodnicima, violini. Onda je rekla, kad bi danas to neko meni zabranio, onda bi se ja prestala baviti muzikom. Iako je ona svirala. Iako je svira ona svirala, evjek, povijesno, povijesno da. da. Ali to, to je bio pravi odgovor. Pogledajte vi danas, u svakoj velikoj metropoli imate pijanisti sviraju, ima Andras Schiff svira sve partite i engleske, francuske suite na normalnom klaviru. Imate Barnbojma koji je pred dvije ili tri sezone odsvirao prvi i drugi band Voltem Sklavir u muzik Ferajna u Beću. Šta će se sad to prestat svirat? Pa to su, to su, to su, to su bedastoće. I prema tome, ko ne, ne ko do to toga ne drži, nek ne ide. Kak idete na jednu izložbu, zato jer to volite, jer se interesirate, a onda na takav koncert ne idete. A ima onih koji će ići i uživati u prekrasnom glazbu. Kako ste rekli, počeli ste sa skromnim priredbama, a završili da. sa operama i oratorijima. Jest, yes, yes. Velikim, Nije bilo... imarentno opernim, baš baroknim vrstama. Mi smo imali prvu suvremenu svjetsku izvedbu Pompeo Manjo, Francesca Cavallia. u I to su englezi, Paul Esmut je dirigent bio, onaj glasoviti kontratenor svjetskog glasa. Sve ovaj, vrhunski pjevači koji su baš školovani za pjevanje baroka. I kontratenora dva su nastupala u toj izvedbi. I naših pjevača je bilo u toj izvedbi. I prema tome barokne večeri su zaista u pravom smislu te riječi jedan festival i drago mi je da se to zadržalo i do danas. Evo, barokna opera još nije ušla u ovaj redovni repertoar e, hrvatskih opera uz neke iznimke kao što je bio Monteverdje Orfe prije nekoliko sezona. A, kako ste vi, na koji način upotpunjavali zapravo repertoar Zagrebačke opere za osam godina koliko ste bili njezin ravnatelj? E, sad ću vam odgovoriti, ali nadovezio bi se na ovo barokna opera. Barokna opera je skupa. Barokna opera mora Skupljog biti i raskošna. Barok je bio pun, vi kad čitate te partiture, te didaskalije, to su sami neke naprave, efekti. Kad gledate danas na ovom fantastičnom kanalu Meco, ove velike izvedbe sa Gardinerom i to, pa to su čudesa šta se na pozornici događa. To je skupo sve. Znate, barokna i traži još specijalizirane pjevače. I onda kad to sve skupa spojite, onda je to... Jako skupi kolač. A pitate me za repertoar kako. Ja sam želio da svi glavni segmenti romantične opere budu prisutni. Tako su bile ruske opere, dakle slavenski repertoar, tako su bile njemačke, tako su bile francuske i talijanske. Onda su došle klasika 20. stoljeća. Tu su bile dvije. Modrobradov dvorac, Bele Bartoka, i nasilje nad Lukrecijom, Benjamina Britna. I onda su došle domaća, domaća dijela. U mom mandatu je preizvedeno, četiri, hrvatske opere su preizvedene. Prvi napisane i preizvedene. A još su se druge izvodile. Ne znam, nakon dugo vremena je išla Mila Gojesalića. Imali smo jednu obnovu sa Barezom, ovog Eres onoga svijeta. Pa je e, moja prva premijera je bilo, bio Zrinski sa, e, to je bila Dolenčićeva režija, dirigente je bio maestro Tarbuk. E, dakle, e, ja sam smatrao e, da se ti segmenti moraju popuniti francuska opera. Recimo, imali smo Carmen, sjajnu u Šparmblekovoj e, režiji, imali smo Vertera e, i imali smo Samson i Dalila. Iz ruskih smo imali Anjegina, Hovanšinu i Borisa. Sve troje u režiji Georgija Para. I mislim da smo pokrili sve osim Wagnera. E, o tome ćemo nešto kasnije. Sada da se vratimo na francuski repertoar i iz vašeg razoblja kao direktora opere pogledamo umak iz opere Karma. bila je to Ruža Pospiš Baldani u operi Carmen Žorža Bizea u režiji koju je stvario Milko Šparamblek pod dirigenskim vojstvom Nikša Bareze. Njih se dvojicu ne može vidjeti, ali bila je to jedna od onih predstava koje ste vi priređivali kao direktor opere u čast zaslužnim opernim umjetnicima Jest, točno, u Hrvatskoj. Točno. Gotovo svi su prodefilirali ili ste vi ih angažirali u posebnim produkcijama ili njima točno, u čast točno. održavali predstave. Točno. Niko to je, nije ostao to, je, to je bila predstava Carmen. Ne zato jer je to bilo u mom razdoblju, nego zato jer to je ono što je napisano. Ovo što smo sad imali pred godinu ili kad je bila ova predstava Carmen, to je za mene kažnjivo djelo. Nek mi niko ne kaže... Carmen o hlačama. E, ne, pustite hlače, hlače me ne smetaju. Nego e, smeta me da je kao prvo okljaštrena Carmen za preko 40% posto operne partiture nema izbačena je križana je ide bez pauze u sati ne znam koliko pol, sati pol traje karmen koja traje tri sata ne i prema tome to je, to je nedopustivo, to je nedopustiv odnos prema e, umjetničkom djelu. To je kao prvo, ovo je bila proslava gospođe Baldani dvadeset pet to je 2001 vi ste rekli o glavno, a partner je bio slavni tenor, sjajan tenor, još danas veliki tenor, Luis Lima. E, tako da, a Trajanov je bio, Boris Trajanov je bio Eskamiljo. E, to je mm, nedopustiv odnos prema umjetničkom dijelu. Takvu smo imali katastrofu sad sa Idom. To je bila ne, nedugo predstava. To je kažnjiva. To je, to, je, to je režija koja je kažnjiva. To, to, a ne da neko pokupi ogromni honorar još za to sve skupa. Onda smo imali potpuno upropašten Trubadur, pa La Boheme i tako dalje i tako dalje. Tako da svjetle točke su bile nevjerojatno, ali istinito Parsifal i Lohengrin. Te dve predstave su zaista bile respektabilne u svakom smislu. I to mi je drago, jer u moje vrijeme ja se nisam usudio ići u Vagnera, jer sam smatrao da nemamo dovoljno novaca, niti nastojao sam kompletirati ansamble. Dakle, kompletan orkestar, kompletan zbor sa 70 ljudi i kompletan orkestar, ja onda možeš na tome graditi Evo, sve ostalo. zahvaljujući vama onda, sada imamo Wagnera, Je, ne ne meni. Ne meni. Vama što ste popunili ensambl. To je, A, to je za Wagnera. To je preduvjet. Za Wagnera ga nema punoga. Kod nas nigdje. <laughs> Da. Nedovoljno. Da. Evo, e, idemo dalje. Sljedeća tema vezana uz vaš rad je izvođenje hrvatske glazbe. Vi ste naime svakako jedan od e, pozvanijih ljudi da se uopće govori o diskografiji i naravno da je vama pripala nagrada Porin za životno djelo ove godine jer ne samo da ste snimili 20 gramofonskih ploča, već i 20 kompakt diskova što je za klasičnu glazbu izuzetna ja. rijetkost. Između ostalog tu je antologija komplet na hrvatske zborske glazbe, koje ste ostvarili ne sa hrvatskim ansamlom, već sa slovenskim, sa slovenskim komornim zborom. A prije nego što odgovorite na pitanje zašto ste za taj projekt odabrali jedan zbor iz inozemstva, pogledat ćemo ulomak s početka podnovine simfonije Borisa Papandopula sa vama i slovenskim komornim zborom u Dvorani Lisinski. vatreni akord svijetle glazbe sunčanog podneva. Mlazovi usijanih zraka zvone Ko skrletni ogan, ko skrletni ogan Leše nam u sjaju pritom pene Leše nam u sjaju pritom pene pjesni Palimo nebo sklopnje, palimo nebo sklopnje Lavo sviju šuma i sjaju nizimu što svi, me svi, Evo, Krančević, kraj vaših zborova zbora Hrvatske radio i televizije, e, Goranovaca, vi odabirate Slovenski komuni zbor. Vrlo jednostavno. E, sasvim sigurno, mi imamo sjajan profesionalni zbor i Slovenski komuni je prvorazredan profesionalni zbor. Međutim, naši su tako natrpani sa programima, da vi ne možete to, ta antologija s tih e, deset antologijska djela hrvatske zborske glazbe su to da antologija e, e, zborskih skladbi antologijska djela hrvatske, hrvatske zborske, zborske djela da e, to vi ne bi snimilo, to se ne bi snimilo vjerojatno e, nekoliko godina iz jednostavnog razloga jer e, nema termina Tamo su, zahvaljujući njihovom umetničkom šefu i osnivaču i dugogodišnjem dirigentu, doktoru Mirku Cudermanu, oni su nama izašli u susret i oslobodili su, recimo, dva, tri tjedna. I onda smo mi radili i snimili smo jedan disk. A to je bilo, recimo, dva put u godini. Nekad i tri put. Znate, i onda, a drugo, oni su oni moraju doći s naučenim tekstom na probu. Ja Što je sam, do... ja sam, sam došao s ovom sam. Podnevnom simfonijom, čuli ste to. To je napisano za instrumente. To je, je zirno, posvećeno je. od Papandopula e, goranu Kovačiću i meni. Međutim, ja sam rekao maestru to ste napisali i to vam nikad neće goran izvesti odnosno E, jedan amaterski zbor oni to mogu otpjevati ali tako da godinu dana ili šest mjeseci ne rade ništa nek samo to i e, tako je to zaživjelo kak, inače ne volim taj izraz zaživjelo sa slovenskim komornim zborom i m, e, slovenski komorni zbor kad sam ja došao na prvu probu ja sam se zabezeknuo ja sam si mislio Hriste, šta ću ja raditi s njima bilo je predviđeno ne znam dva tjedna. To je išlo, to je prštalo da, da, da se sve prašilo. Kao da je gotova kompozicija. No jasno, uvijek možete naći puno toga što se mora izbrusiti i tako dalje. I zato je snimio to uh, ovaj, sa najvećim oduševljenjem, s najvećim žarom, sa najvećom pažnjom. I, i mi smo čak imali dva cjelovećana koncerta tamo Hrvatske zborske glasbe. Not. Evo, pred nama je i finale ovog popularnog zborskog šoa do posljednjeg zbora što je bilo na prošloj prošlo tjednoj emisiji. Sad ćemo pogledati u jednom ulomku i onda nam evo slijedi završna riječ emisije. Oh, yeah! Ja bi ovo svetleće metnuo na leđa, jer dirigenta se gleda s leđa, jer vaši zborači znaju sve. A mi publika smo tek sad vidjeli da je ova atraktivna prednja strana mnogo atraktivnije. možda bi, bi, bi blješilo jako. Kad su me izazvali, ja sam to morao reći. ostali za kraj, 15 sjajnih dana stoji ovdje maestro Jozić, slušamo. Ja sam već toliko nah, lijepih hvali. riječi mm. njima rekao, a moram to i ponoviti, mene najviše oduševljava kod njih dosljednost. Oni se ne povinjavaju nikakvim e, e, momentima koji Tenir. će im omogućiti ovo ili ono, mm. plus ili minus kod publike i ovoga. Oni idu svojim zacrtanim putem. djevojačka zbora, singerlice iz Samobora i Karlovca, Mate Baota iz poreča i mježoviti zbor gimnazije Josip Stolcer Slavenski iz Čakovca su ove subote u finalu do posljednjeg zbora. Možemo očekivati treću sezonu što bi bio stvarno ja presedan? Ja mislim da ne. Ipak ne. Ja mislim da ne. I Ovo je dobro već je, da stane. Velika Stvar. Ja mislim to je velika stvar. Jer pa ste tu je prodefiniralo računajući od prijave. Negdje preko 90 zborova. To je jako puno. Što je za Hrvatsku i za Samo ovi... naše prilike izuzetno ovi veliki Neki brilj. nisu došli, ali to su uglavnom oni gdje dirigenti jutro kad se ustanu i vide se u ogledalu, kažu sebi vi. Znate, njima je bilo ispod Neugodno. časti dolaziti na ovakav jedan show. Ali to nije ni važno. Evo, za kraj nekoliko riječi o 15. festivalu Svetoga Marka koji počinje tradicionalno na dan Svetoga Marka ovog četvrtka da. 25. travnja kojega ste vi evo, silom prilika preuzeli u smrti, smrti Nevena, Nevena Valenta. Valenta, osnivača i dugogodišnjeg umjetničkog vojitelja. Po evo, čemu će... možemo prepoznati zapravo taj festival u slijed odvijaju zbilja specifični programi sa vrhunskim majstorima komorne glazbe. Recimo, prvi službeni koncert nakon otvorenja i kvintet Berlinske filharmonije. koje su stalni to, gosti od su stalni od gosti, početka. zahvaljujući e, baš Nevenu pokojnom i njegovim je, kontaktima. I njegovim osobnem, fantastičnim ja. kontaktima. Onda imate recital Martine Gojče-Tesilić. Imate Vladimira Krpana koji nastavlja niz izvedbi Beethovenovih sonata. E, zatim imate Matiju Dedića koji je e, sjajan jazz pianist koji izvodi E, m, improvizacije na temu Baha, sjajnog našeg apsolutno najboljeg korguljaša e, Pavu Mašića i zatim imate Gerd Stojč i Kordelija Hefer opet s Betovnom i na kraju Beogradski e, muški hor. S tim da imamo jedan specifični koncert koji ga je inicirala i e, m, predložila e, velika primadona Marijana Lipovšek koja nastupa u Mozartovom rekvijemu koji ide in memoriam Nevenu Valentu. Ona i njezin suprug, Alfred Buchstaller, nastupaju bez honorara u čast Nevenu, a solisti su još Martina Zadro, Domego Dorotić i zbor kantore Sankti Marci, koji i otvaraju sa Juricom Petrom Petračem na dan Svetoga Marka čitav festival. I glazbom oživljavate u ovo proljetno doba Gornji grad, Jest. središnje mjesto za održavanje crkva Svetoga Marka. Mislim da svak može naći nešto. Zlatna dvorana povijesnog instituta u Gornjem gradu i crkva Svetog Marka koja sad ima i nove orgulje i dobrohotnošću našeg župnika Monsignora Prsteca je moguće i to sve u crkvi Svetog Marka i izvesti. Evo, mestor Krančević, hvala vam puno na gostovanju u večerašnjoj emisiji. Želimo puno uspjeha u daljem umjetničkom radu i vodstvu je ovog festivala Svetoga Marka. Vidimo se u četvrtak. Hvala. Poštovani gledatelji, bilo je to sve od nas za večeras. Pratite i dalje zborove i rad našeg gosta, mestor Vadimira Krančevića. Ostanite u sreći program. Doviđenja.